Da je epidemiološka slika na jugu naše zemlje pogoršana, potvrđuje činjenica da proteklih tjedana na dnevnoj osnovi broj zaraženih se kreće oko 200. Ipak u Mostaru je najkritičnije s obzirom da se svakodnevno bilježi oko 100 zaraženih. Zbog takvog skoka u obje mostarske bolnice kapaciteti su gotovo popunjeni. Pored infektivnog odjela sa 12, odnosno rezervni još 2, 14 kreveta, mi imamo i plućni odjel sa 15 kreveta, ali ako bude potrebno, mi ćemo širiti kapacitete i žrtvovati neke odjele da bismo smjestili, ukoliko bude potrebno, da bismo smjestili dovoljan broj pacijenata. Pa smo ponovno ispraznili peti kat, najprije jednu polovicu, juče i drugu. I evo, ako se ovako nastavi, morat ćemo i još prostor oslobađati. Mi imamo negdje oko 140 kreveta ukupno u COVID-u, ali ako ovakav trend bude, mi ćemo morati već možda danas razmišljati i o novim prostorima. Oba ravnatelja napominju kako se dogodio nagli skok, odnosno da se u veoma kratkom razdoblju sa 10 broj hospitaliziranih popeo na preko 130. Mi smo upozoravali da će ovo dogoditi. Mjere su donešene, nažalost, ih se nismo svi skupa držali i sad plaćamo cijenu. Ja se nadam da će situacija ostati pod kontrolom na način da će bolnički kapaciteti biti dostatni, da možemo zbrinuti sve one teške pacijente. Mi za sad kontroliramo situaciju. Od studenoga protekle godine u kantonalnu bolnicu dr. Safet Mujić smješteni su pacijenti sa srednje teškom kliničkom slikom. Svi oni sa teškom kliničkom slikom hospitalizirani su u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar. Dakle, nema pacijenata po hodnicima, svi su u krevetu sobi. Mada, moguće da pacijenti čekaju dok dođu, dok se dobiju nalazi, da li će biti hospitalizirani ili ne, pa se može desiti da bude pacijent 2 sata, eventualno na hodniku da nema mjesta u ambulanti, ali generalno nije, ne mogu to potvrditi. Zbog naglog skoka oboljelih, obim posla u COVID bolnicama se znatno povećao. Ravnatelji poručuju kako su liječnici psihofizički iscrpljeni, te mole građanstvo da se ponašaju u skladu s mjerama i pogoršanom situacijom.